inteligencija srca i srčana koherencija. Što bi to bilo? Što se tiče srčane koherencije, ja bih to rekla i opisano u knjizi na jedan način, možda malo širi, da je to fiziološko stanje koje mi sa svojom duhovnom nadogradnjom, sa svojim radom unutar sebe, sa svojim centriranjem prema srcu možemo postići. Ako bismo gledali koherenciju iz čisto fizičkog principa, i ako zamislite dva vala, znači dva vala, jedan ispod drugog. Ako su ti valovi, znači, u istom smjeru i na neki način skladni sa svojom jačinom i sa smjerom, znači sa istom vrstom energije, oni se pojačavaju. Šta bi to značilo za nas praktično? To je meni je jako, jako puno pomoglo kad smo mjerili mozak, a iza toga i mozak i srce. I onda kada vidite ljude koji dođu iz aviona sa svojim problemima, sa raznim svojim idejama i počnemo taj retreat, što je bilo za vrijeme velikih tih meditacijskih događaja, primjećivali smo da recimo valovi u mozgu nisu u skladu jedan sa drugim na svim lokacijama mozga koje smo mi mjerili. Nakon jednog dana ili dva dana ili tri dana, da ne kažem nakon pet dana, taj sklad kod tih istih ljudi, znači taj sklad valova u istom smjeru, puno veće amplitude, što znači jače snage, i na puno mirniji način su se počeli kreirati u mozgu. Ti isti ljudi koji su razvijali takvu vrstu centriranja prema srcu sa ljubavi i otvaranju prema jednoj ideji veličanstvenosti i neke vrste prisutnosti na skroz drugačiji način u prostoru i vremenu ili prostorima i vremenima, oni su čak uspjeli sebe izlječiti ako bi to radili 3 mjeseca, 2 mjeseca, 5 mjeseci svaki dan i sjedili sa sobom. Što se kaže, sjediti sa sobom u miru i ponovno i ponovno i ponovno. Koliko vremena nam treba? Svakom individualno, to zaista je teško odgovoriti. Znači, kada sad razmišljamo o koherenciji srca i mozga, prvi puta sam ja to osobno snimila baš dok je gospodin Rolin sjedio do mene, i to je bilo u Kaliforniji, i spojili smo tada iza njega, isto to bilo prvi put da baš u takvim meditacijama on vidi kako to funkcionira. I onda smo vidjeli ono što je teoretski opisano i ono što su neka mjerenja pokazala, da srce šalje prvi signal, a nakon toga tek mozak dolazi u koherentno, skladno stanje. Ono što je isto tako interesantno je, znači, da ta komunikacija između emotivnog, vizuelnog, nazovimo to duhovnog, ne znam kakvog, ja bih rekla fiziološkog treninga, ima tako jak efekt na nas da je čak vidljivo sa našim najjednostavnijim mjerenjima. Ja sad ne pričam o mjerenjima, recimo, energije oko nas, spajanja sa drugim ljudima, i to je što je, znači, što je spontano kao preljevanje našeg vala prema valovima drugih ljudi. Jer ono što mi trebamo shvatiti, što većina ljudi ne razmišlja uopće, da smo mi elektromagnetska bića. Da. Znači, mi imamo magnetit u svom mozgu, znači to je magnet. Mi imamo elektriku, mi imamo vodu u sebi koja je tako dobar provodnik svih tih signala. Znači, mi smo jedan sustav koji je multidimenzionalni, multimoćan, i pitanje je samo kako ga mi koristimo. A ono što su svi primijetili, što su to i znanstveno dokazano i o čemu je dr. Rolin uvijek priča, da naše emocije imaju najjači utjecaj na stabilizaciju našeg sustava. Znači, kako bismo rekli, tvoje pitanje, recimo, za koherenciju, usklađivanje, ja bih rekla, usklađivanje naše vlastite emisije signala, elektromagnetskog signala i razno raznih drugih signala, ovisno o tome kakav rad radimo u sebi, u kakvom se stanju emotivno, psihičkom, mentalnom nalazimo. Ono što je jako interesantno je da 25 milisekundi
prije nego što mozak krene u svoje koherentno stanje, srce šalje signal. Šta to znači? To znači da vi ako želite preći iz stanja recimo kaosa, frustracije, ne znam kakvih strahova ili bilo čega, i ako želimo otvoriti potpunu inteligenciju čak i svog mozga, koje se smanjuje za dobrih 30% kad smo uzrujani, agresivni, nešto nas provocira u komunikaciji, u konverzaciji, bilo u čemu. Znači, naša inteligentna mogućnost se smanjuje ako mi ne dođemo u taj stav mira. To je ekstremno važno zbog toga jer, znate ono što se kaže da pametnije ko prvi popusti, je? Da. Do koje mjere će se ljudi svađati, boriti jedan protiv drugog, da se uskuha signal toliko da se više ne može razborito razmišljati. Znači, ko je taj prvi koji zaista sa inteligencijom svog srca može reći, ok, bilo je dosta, sad je dosta, idemo natrag u svoj mir, koji će omogućiti taj elektromagnetski električni signal da moj mozak može uopće funkcionirati i da dovedemo za nas, za vas, za njih, za tebe, za mene, za cijeli svijet, za Europu, za područja koja su u bilo kakvom konfliktu. Znači da dovedemo ipak neko rješenje koje je povoljno za svih, koje je u stvari najbolje, koje ostvaruje harmoniju sa kojom se mi uopće ljudski rod može funkcionirati. Znači, koherenciju možemo gledati kao val koju proizvodimo mi iz našeg srca i iz našeg mozga, stimulirano uvijek prvo sa srcem i dalje u kooperaciji sa mozgom, sa cijelim hormonalnim sustavom, našim cijelim tijelom, kao ja volim nas nazvati kao nekakav kozmički brod, onako multidimenzionalna posebna bića koja je jedina na planeti, doslovno imamo tu sposobnost koju ljudi svjesno ne koriste do te mjere do koje mogu.